Vezano samo još kratko uz koronavirus, je li došlo do nekakve promjene strategije s obzirom da vidimo brojke rastu, a evo vidimo otvaraju se sajmovi, otvaraju se zatvoreni dijelovi kafića, vidite na utakmicu večeras. Ja idem na utakmicu jer moji prijatelji organiziraju, pa su mi zvali, pa ću ići tamo, a i dobro, podržam košarku. Što se tiče strategije, dakle ja ću još jednom ponoviti, strategija prati logističku ispunjenu ulogu države u osiguravanju cjepiva za sve građane. Dakle, mi smo kao vlada osigurali novcem poreznih obveznika, platili cjepiva, rezervirali cjepiva za godine koje dolaze u varijanti treće doze, do cjepivanja i svega što je moguće, vidimo u drugim zemljama gdje je. Dakle, mi smo s naše strane ispunili sve ono što trebamo učiniti. I imamo građane koji su više od 51,3%, čini mi se, koji su primili prvu dozu, skoro 46-78% završilo cijepljenje, što je sve jako dobro, ja vam zahvaljujem, to je dobro da bih o sebi brinu o zdravstvenoj sigurnosti, o gospodarstvu, o financijama, o funkcioniranju države. Mi sada sa ovoliko iskustva ne možemo više, zbog toga što se dio ljudi svojim vlastitim odabirom, na temelju informiranja koje meni nije poznato i koje ne podržava, vjerujem u znanosti, vjerujem u medicini, vjerujem u epidemiolozima, infektolozima, virolozima, svima onima koji se bave ovim, a i cijeloj znanstvenoj zajednici globalnoj koja u rekordno kratkom roku uspjela pronaći cjepivo za novu bolest. Ja dajem njima povjerenje. Ne dajem povjerenje nekome ko sa interneta čita nečije stavove. Ok, jedan dio ljudi to sluša, ali mi ne možemo zbog toga što smo osigurali sve da se zaštitimo, dopuštati sebi da vječno Hrvatsku ekonomski i financijski način života držimo u nekom opsegu. Ja to ne želim.